ime je Luka Cavaliere Lokas, student sam 4. godine istraživačkog smjera fizike na fizičkom odsjeku Prirodoslovno matematičkog fakulteta u Zagrebu. U slobodno vrijeme bavim se popularizacijom fizike među mladima. Osim fizike, Luka studira geofiziku, također na PMF-u. Tamo već 2 godine vodi projekt Fizika Express. Fizika je svuda oko nas i zapravo se provodi kroz svakodnevni naš život, a da o tome i ne razmišljamo. Upravo zbog toga studenti fizičkog odsjeka odlučili su organizirati radionice u školama diljem Hrvatske. Prvenstveno među mladima ideja je pokazati zabavnu i zanimljivu stranu znanosti, konkretno fizike, te ih potaknuti da se angažiraju na tom području. Ekipa je za ovaj projekt osvojila i rektorovu nagradu za društveno koristan rad. Luki je to samo još jedno priznanje u nizu. Najbolje je kad taj trud bude nagrađen pozitivnim rezultatima i nagradama. Teško je kad nagrade izostanu na kraju, ali sve je to dio natjecanja i života. Osim fizike i geofizike, Luka ima i jednu neočekivanu ljubav – politiku. U njoj se okušao još u srednjoškolskim danima na simuliranoj sjednici sabora, a sada je potpredsjednik studentskog zbora. Zašto njihove primjere ne uzeti i kao poučne primjere to integrirati unutar naših zakona? Hvala. Shvatio sam da ako želim mijenjati ovo naše društvo, potrebno je to raditi na jednoj globalnoj skali, a to je zapravo kroz politiku. Životni moj moto, zaboravite privatno i brinite se za javno, namijenjen upravo političarima. Nastojim kako kroz većinu projekata, tako i kroz neko svakodnevno djelovanje raditi za dobrobit u društvu. Još jedan način da pomogne drugima Luka je pronašao u redovitim posjetama Petrovoj 3. A posebno me razveselila činjenica da sam nakon nekoliko darivanja krvi mogao početi darivati krvnu plazmu. Krvna plazma se koristi u liječenju djece oboljele od tumora ili leukemije, a djeca su budućnost ovog svijeta i zato su nam vrlo bitni. Samo se nadamo kako Luka u sve svoje obaveze, hobije i društveno koristan rad ponekad pronađe vremena i za odmor. Samo pojedeći. Skoro sam ja znam, skoro sam iznenadio tim pitanjem. Ajde još jedno.